Ovako to zvuči kada se repa na hrvatsko-njemačkom jeziku. Izreka koliko jezika govoriš, toliko vrijediš, pokazala se točnom i u slučaju livenskih gimnazijalaca. Luka, Ana, Filip, Ana i Bruno svoje znanje odlučili su začiniti dobrim ritmom i nisu pogriješili. Čitav ovaj rep što mi izvodimo kao naša grupa Gimli je u biti želio dokazati da hrvatski jezik ima većinu njemačkih tuđica, znači špaje za zokne i tako dalje. Znači, sve stvar, znači većina hrvatske gramatike je stvarna, to je stječina je na njemačkom jeziku. Nas učenika, pet što nas nastupa, smo se dosjetili da bi u stvari tijekom toga repa, znači prvi dio da bi se moglo baciti taj ritam. I onda nam je jednostavno samo došlo pljeskanje rukama, zviždukanje, davanje toga bita. I onda smo htjeli napraviti nešto drugačije, htjeli smo u stvari zeznuti publiku. Bila je takva i reakcija jer mi kada smo izlazili moglo se čuti s publike kao šta je ovo, zar ovo ne bi trebalo biti rap, a ne ozbiljna i klasična glazba. Bili su iznenađeni. Nisu očekivali da se može napraviti takva nekakva rima hrvatskoga i njemačkoga jezika. Svi su ono ostali u čudu. Šta je ovo? Svi su bili dosta dobri, ali mi smo se dosta razlikovali od njih. Jer mi smo jedini koji smo, na primjer, sami proizvodili ritam i sami na to repali. Sasvim slučajno došli su na ideju repati na hrvatsko-njemačkom. Profesorica Kristina pronašla je tekst na internetu i to je bio početak cijele priče. Od 400 sudionika bez daha su ostavili sve prisutne. Da biste znali repati, morate imati nekakav osjećaj za glazbu, za ritam, morate imati sluha. A nekako se to podesilo da su oni to sve objedinili. I od sebe su tako djeca doista i nadarena i pristojna i fina i nesputana, jednostavna. Oni su onda digli tu našu publiku u Hrvatskom narodnom kazalištu u Varaždinu, a mogu reći na noge, dobili smo dugi pljesak. I tako, mi smo bili ponosni. Ja nisam točno znala kako će to ispasti, mislila sam onako, eto, bit ćemo pristojno dobri, ali se na kraju ispostavilo da smo bili super dobri. Ponosan je bio i ravnatelj Livanske gimnazije, koji je zaslužan za dio koreografije. Vodim dramsku sekciju Livanske franjevačke mladeži i tom jednom prigodom profesorica me zamolila da samo budem dio te probe. A obzirom da sam u tim vodama, mogu tako reći, evo, kao redatelj već nekih 10-12 godina, kao glumac još više, malo sam se dopustio, nadajući se da će profesorica tim biti zadovoljna, proširiti tu neku cijelu priču. A pokazatelj uspjeha je i ovaj puta bio pljesak, dakle to onaj spontani pljesak koji kad se dogodi, to je zapravo evo, garancija da je priča kao takva, odnosno cilj je ostvaren. Rezultat je zadivljujući ako se uzme u obzir da se učenice služe udžbenicima starim preko 10 godina. Međutim, nisu odustali. Red, rad i disciplina do kasnih noćnih sati polučili su odličan rezultat. Njemački je dosta zahtjevan jezik što se izgovora tiče, ali mislim da se sve može uz neku vježbu izgovora i svega, mislim da se sve može i pjevati na njemačkom. Pa, na primjer, ja sam imala problema što se tiče pamćenja tog teksta. Mi smo zapravo imali dosta proba, ali te probe su se ono zasnivale prvo ja ne bi naučila prva, pa onda uvijek bi zapinjali. I na kraju, kad smo napokon naučili taj tekst, onda smo krenuli sa repanjem. I onda nam je pomagao naš ravnatelj i profesorica i to smo nekako u 2-3 probe probali nešto napraviti. Iako možda da smo imali još više proba, možda bi to još više, možda bi imali više efekta gore. Pred ovim mladim ljudima su novi izazovi. Nakon nastupa u Varaždinu uslijedile su ponude za gostovanje na sljedećim njemačkim kazališnim igrama u Trogiru, a potom se koncem godine smiješi odlazak u Stuttgart. Do tada. Für alle Zuschauer und TV Liberty. Tschüss, tschüss.